Čemu sve služi i po čemu se razlikuje muški od ženskog mozga? Vječna je zagonetka. Ko je taj mistični gospodin, uvijek dotjeran i fin? Bije ga dobar glas, a bome i zavodljiv stas. Noću je kazališni redatelj, a danju modni znalac. I kud su baš mene zvali za to odijevanje, o imidžu, ja sam bar modno nesvješten. To je jedino kad sam vidio ikada je bilo zanimljivo kad Žuži Jeli neko o tome priča. Ali dobro, ajde. I ko zna kakva je sad ta ženska koja će me dočekat. Ja moram pričati o imidžu, a nju ne mreš pogledat. A reci mi koliko ti je važan izgled, a koliko onda izgled kod žena? Nije da je nebitan, nego ponekad zna imat presudan faktor, barem za ovaj, ajmo reći, prvi feromonski udar, ali za eventualno nešto duže i kasnije, naravno da su neke druge stvari bitne. Imaš li uopće ideju što žene ne podnose kod muškaraca? Prvo, mislim da je higijena ono što žene gledaju. Dakle, prvo da zadovoljavaš ove osnovne kriterije higijene. Ja sam znao dobiti komplimente od nekih bivših djevojaka da ličim na sakupljače boca, da njegujem taj stil, kao da izgledam kao klošar. To je baš nešto što ti digne samopouzdanje i to točno želim slušati svaki dan. Bilo je naravno i onih neuspjelih pokušaja da me osvijeste. Modno sam onesvješten, pa sada evo daju mi valjda modnih usta na usta. Pa jednom sam šale radi obukao onaj Boratov kupaći kostim, onaj fluorescentno zeleni UV. Si šetao vani? Da, izašao sam na plažu i nakon što su žene i djeca vrišteći počele bježati u raznim smjerovima sam shvatio da je šala pregruba. Ali kad pogledaš recimo cipele, što bi tebi bilo onako lijepo vidjeti? S obzirom da sam hobitovske visine i građe, metar žilet, onda ja drugačije gledam na štikle i platformke. Ali šta ja znam, važno mi je kako je to. Štikla mi je recimo ljepša od platformke, ne znam zašto. Naprosto mi je elegantnija, izduženija. Dobro, ali inače kao kad kažemo platforma, onda nas to uvijek nekako vuče na erotske filmove. Ono što je zanimljivo kod tih filmova kako niko ne obraća pažnju na to kako su muškarci odjeveni Pa većinom su goli. Pa većinom su goli. Viš niko ne raspravlja da li frajer ima cipele na nogama tijekom akcije ili kako se on spasirao, nego uvijek. Ali dobro, vjerojatno je razlog taj što oni koji prate produkciju i distribuciju dotičnog žanra... Nisu modno osvješteni. Da, ili nisu modno osvješteni, ih zapravo ne zanimaju frajeri, nego promatraju taj jedan usko područje. Jel ti se čini da je najgore od najgoreg čarape i sandale? Pa je, ona šalje jednu zabrinjavajuću poruku o osobi koja to uspije skombinirati. To je jedan oksimoron na nogama, vrlo zanimljivo da ga. Ali dobro, Austrijanci ipak oni njeguju onako fudbalerke, Česi, te čarape, sandale. Da, to područje zapravo Europe, Mittel Europe, u kojem donekle spada i sjever Hrvatske, domovina vrtnih patuljaka i kamenih lavova, to je mjesto gdje možeš sresti te kombinacije. Zapravo raj. Da, zapravo jedan raj u kojem neopterećeni vizualnim aspektom ljudi se znaju odjevati u nevjerojatne kombinacije. A reci mi, čini li ti se da zapravo ljudi koji se više sređuju da bolje zarađuju? Ono na što vjerojatno utječe je samopouzdanje. To je sasvim sigurno. Dakle, ima ljudi koji kad se dobro obuku, kad na sebe nabacaju neku kombinaciju koja im se sviđa, se naprosto osjećaju bolje, moćnije, snažnije, pametnije, privlačnije. A dobro, onda je li ljepota prokletstvo ili je to blagoslov? Alfred Nobel je napravio dinamit s namjerom da prokrči puteve, da napravi ceste, da sruši planina. Znamo kako su ga ljudi koristili. Tako i s ljepotom. Neko ljepotu svoju može iskoristiti za, popraviti neku svoju karijeru, napraviti je u nečem, neko je može zloupotrijebiti. Ali jesi li ti primijetio, vidiš, mislim, ja sam se nekako sredila za tebe. Ovo je puno bolje nego što sam očekivao. Moram priznati da sam sasvim ugodno iznenađen. Čekaj, što ona radi nešto još na televiziji, kako ju prije nisam vidio. Možda zato što slabo gledam telku, ajde. Ima, ovo je baza na kojoj se solidno napravi, a temelji se rade, kuća se radi od temelja, naravno. Imam li ja šanse?
to je šanse. Baza je sjajna, jedino bi možda mogla poraditi na omotu, celofanu, ajmo reći. Na ovo, u što se upakira ta tvoja prirodna ljepota. Možda lijepom našom, a? Šta kažeš? Ili, nešto je divlje u zraku, a? Ovo je zapravo biblijska kombinacija zmija i vražićak, a? To mi je super. Maja Zmijanac, odmah na stol i mijenja žarulju. Ali ovo u kombinaciji s ovim, Majo, to si ti. Voila. U garderobu.